Kolegicu gledajte, može. Evo dvije, tri rečenice o ovom projektu, o čemu je riječ? Pa evo, ovdje znači od danas počinje izgradnja nogometnog stadiona investitora grada Bjelovar. Mislim da će ovo biti lijepa investicija. Evo vidite, mi smo već montirali kransku dizalicu, dovezli smo strojeve i sa današnjim radom smo uvedeni u posao i počinju zemljani radovi. Dakle, ukratko, znači, novi objekat će imati otprilike oko 1000 sjedećih mjesta, od toga 700 mjesta će biti natkriveno. Sad se izvode zemljani radovi, znači, nakon toga se rade temeljne stope i temeljne grede na koju dolazi polumontažna armiratom betonska konstrukcija na koje se kasnije izvode tribine. Na same tribine kasnije dolazi čelična montažna konstrukcija sa pokrovom i to je onaj dio objekta koji će biti natkriven. Mislim da je ovo stvarno jedan lijepi objekat i da će biti ogledalo grada Bjelovara. Što se tiče evo nekih količina, u objekat će biti ograđeno otprilike oko 2200 kubika betona, oko 120 tona armature i oko 5000 kvadrata oplate u samoj izgradnji. Znači rok nam je 11 mjeseci, evo iz početka tu radi za sad 5-6 ljudi, ali kroz 1 do 2 će tu biti 15 do 20 ljudi, kao i na svakom našem gradilištu tu u Bjelovaru i kroz mjesec i pol dana već će se vidjeti polako obrisi ovog novog projekta. Evo, u ime hidroregulacije ja se ovim putem zahvaljujem gradonačelniku Dariju Hrebaku sa njegovim suradnicima i sa timom, evo, uspjeli smo dobiti posao. Bila su dva natječaja, na drugom natječaju naša je tvrtka bila najpovoljnija. Osim toga, ovo je nama i core business i nadam se da će investitor, a i građani grada Bjelovara biti zadovoljni sa novim projektom. Hvala lijepo. Neobično za hrvatske prilike, 1 milijun kuna manja cijena. Pa gledajte, danas vam se dešava da su vam cijene nekih materijala porasle, konkretno armature, izolacije i nekih drugih materijala. Evo, gledat ćemo se uklopiti u cijenu koju smo ponudili, to znači da ljudi koji su projektirali da su dobro napravili procjenu, obzirom da imate projekte gdje se jednostavno ne možete uklopiti u procjenu zbog niskih jediničnih cijena koje su stavljene u samoj procjeni. Hvala lijepo. Molim. Это да.